A nama se ovog trenutka u Newsroomu priključuje moj kolega Drago Hedl, dugogodišnji novinar, dobar poznavatelj prilika u Slavoniji, a samim time i jedan od najpozvanijih tumača odnosa kako u slavonskom i naravno u vukovarskom, vinkovačkom i županjskom HDZ-u, tako i domovinskom pokretu. Drago, dobar vam dan. Dobar dan. Za početak, samo da pojasnimo gledateljima, budući da kompletna priča o domovinskom pokretu, koliko god oni inzistirali na tome da su oni nacionalna stranka, ipak vodi de facto, čini mi se, prije svega u Vukovarsko-srijemsku županiju. Možete li nam skicirati te odnose unutar vrha domovinskog pokreta i tko je tu zapravo stvarni gospodar situacije? Imamo Radić, imamo Penavu, imamo Dabru, imamo Barnu. Dakle, činjenica je da domovinski pokret prvenstveno nekako svoju jezgru nalazi u Vukovarsko-srijemskoj županiji, pa onda i okolnim slavonskim županijama, jer je napravo se to tako i nastao. Naime, poznato je da je domovinski pokret iznjedrio Ivan Penava svojom izlaskom iz Hrvatske demokratske zajednice, što isto učinio i sadašnji aktualni tajnik, glavni tajnik domovinskog pokreta Josip Dabro. Tako dakle, da je dvoje ljudi, kao na kraju krajeva i gospodin Barna, koji je također bio HDZ-ov kadar, je to zapravo jedna jezgra koja se odmetnula od HDZ-a, bila vrlo, vrlo kritična prema Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Gotovo reklo bi se sve do zadnje zviždalike suca, odnosno do zadnjega dana izborne kampanje. Tu je dakle jedna situacija koja postaje prilično nejasna i čudna nakon svega što se događalo nakon izbora noći, kada su se naglo promijenile retorike na obje strane, rekao bih, jer znamo i sami koliko je bilo vrlo, vrlo žestokih opaski, pa čak i udarac ispod pojasa kad je u pitanju odnos između DP-a i HDZ-a. Sada se, kao što vidimo, sve to naglo promijenilo, mnogi su se stvari zaboravile i sada, evo, vidimo dogovore na pragu, DP i HDZ postat će okosnica buduće vlade, vjerojatno i njena glavna osobina. Tako da mislim da je ovom, dakle, jednom akrobacijom koja se dogodila, u svakom slučaju aktualni tehnički premijer, a vjerojatno i budući, Andrej Plenković morao ustupnuti pred ovim zahtjevom od kojega domovinski pokret od prvog dana nije odustao, a to je dakle da se SDSS, Milorada Pupovca, makne iz vlasti i da joj ne treba biti ni taj koji će činiti saborsku većinu. Postoje li uopće u domovinskom pokretu ikakva razilaženja, odnosno koliko po vama ima istine u spekulacijama da na jednu stranu vuče Penava, na drugu Radić, i na koga eventualno, ako te frakcije postoje, može recimo računati Penava? Pa to je teško reći, jer nam je bilo puno spekulacije oko toga da u domovinskom pokretu postoji određen raskol onih koji su htjeli s HDZ-om i onih koji nisu. Te su glasine sigurno imali nekakoga uporišta u onome što se događalo. Međutim, kako su uvijek te fotelje koje sada se smiješe člane od domovinskog pokreta slatke, vlast je ta koja je jedan vrlo čvrsti kohezioni element koji onda stranke u kojima na kraju krajeva ne mora vladati veliko suglasje, vrlo lako prebrode one razlike koje se vide i koji hoće to dijele. Činjeni se je da su se nekako uvijek govorilo o tome da Mario Radić zapravo vodi prvu i glavnu ulogu u domovinskom pokretu, da je on predstavnik tog, hajdemo to tako uvjetno nazvati, tehnomenadžerskog dijela DP-a, dakle čovjek iz biznisa, čovjek kojemu je stalo da sudjelovanjem u vlasti možda pogura neke vrste biznisa. Vidimo i sami da jedan od resora na koji reflektira domovinski pokret je energetika, a vrlo dobro znamo da su odnosi gospodina Radića i gospodina Vujnovca vrlo bliski, da oni blisko surađuju ne samo kroz Peveks, nego i kroz neke druge oblike i da je dakle to vjerojatno jedan od motiva koji je Radića gurnuo u tu priču. Penava ima, pretpostavljam, malo više, hajdemo to tako staviti pod navodnike, ideoloških razloga. Njegova je glavna poanta i glavna priča cijelo vrijeme bila ta da se SDSS ukloni iz hrvatske vlade, da mu ne može reći, tako reći, ni primirisati. Mada zapravo je to čudno, jer je to čovjek koji dolazi iz sredine u kojoj bi trebalo raditi na tome da se život dvije zajednice, hrvatske i srpske, u Vukovar dovede u nekakvu normalnu razinu, što za njegovog mandata, on je tamo već dugo gradonačelnik, nije nažalost uspjelo.
Tako da je tu otprilike ta razlika koju vidim, a pitanje je tko bi išao uz Penavu, a tko uz Radića, sigurno je uvijek najbolje odgovoriti da bi se ona strategija Domovinskog pokreta preklonio jačim, a mislim da je svima u ovom trenutku poznato da to sigurno nije Penava, nego je to Mario Radić. Možemo li tu očekivati možda soliranja ljudi koji su također izgradili neke oblike političke karijere prije nego što su službeno postali dio Domovinskog pokreta, recimo Tomislav Josić ili dosadašnji zastupnik Mlinarić, imaju li oni kakvu težinu, kakvu slobodu u odlučivanju ili su oni neupitno lojalni potezima koje će eventualno dogovoriti vrh Domovinskog pokreta? Mlinarić je u više navrata govorio o jednoj stvari, kasnije je to demantirao na kraju krajeva i vidjelo se iz njegovih izjava kada su ga pitali da li je on uistinu rekao da je Plenković izdajica, pa je tvrdio da nije, pa je onda rekao pustite mi to, molim vas, gdje sam ja to ikad rekao, pa ću se s njima ispričati, što je onda i urađeno, međutim on se nije ispričao. Dakle, to su ljudi koji, rekao bih, su vrlo pragmatični i koji će lako promijeniti svoje stavove u situaciji kada vide da se oko njih stvara jedan aureol moći kojega će sigurno imati daleko više u vladi i sa HDZ-om nego što bi ga imali u oporbi unutar samog Domovinskog pokreta. Tako da mislim da tu zapravo u Domovinskom pokretu je teško govoriti o, za kraj krajeva, oni sami govore za sebe da su pokret. Dakle, tu nema nekakve velike ideologije i kohezije koje zajedno veže. To je u ovom trenutku vlast, prije svega vlast, koju oni sada već skriveno žele, mada javno govore da ih fotelje ne zanimaju, ali sam siguran da neće u vlade sjediti u stolicama, nego ipak u foteljama. I sad dolazimo opet do slavonske priče, ali ovaj puta HDZ-ovske. Kakav odnos u ovom trenutku zapravo Dabro, Barna, Penava imaju sa onim dijelom slavonskog HDZ-a koji je naslonjen na Ivana Anušića? Jesu li to porušeni mostovi s obzirom na ono što je DP u Saboru posljednje 4 godine govorio o Plenkovićom HDZ-u ili je to neka paralelna linija komunikacije? Nema, još prije 5 godina govorilo se i pisalo u medijima o tome da se stvara jedno slavonsko jezgro mladih ljudi, mladih političkih kadrova koje želi da se smijeni ta stara ekipa koja je dugo godina sudjelovala u kadroviranju, imala glavnu riječ kad je u pitanju Slavonija. Tu se prije svega mislilo na Tomislava Čuljka iz Vinkovaca i Vladimira Šeksa, koji su dio tih ljudi s koje se spomenuli, smatrali glavnim preprekama da Slavonija može dobiti svoje autentične predstavnike i boriti se za interese Slavonije. Bez obzira koliko god taj projekt Slavonija, koji premijer često govori i često ga ističe kao primjer skrbi vlade prema Slavoniji, koja znademo da je devastirana, koja je iseljena, koja je praktički demografski opustošena, sigurno je da je to samo dio te priče koja se je pokušala plasirati u vrijeme, od prije 5 godina govorim, kada su bili unutarstranački izbori u HDZ-u i kada se Josip Dabro natjecao za mjesto koje, nažalost, nije dobio. Dabro je, dakle, vrlo brzo nakon toga istupio iz HDZ-a, pa je onda kasnije pokušao se natjecati za Vukovarsko-srijemskog župana. Nije dobio baš značajan broj glasova u odnosu na pobjednika izbora gospodina Dekanića. I to je na neki način donijelo do njegove odluke da se on makne od HDZ-a i nastavi prvo kao samostalni, a kasnije se preklonio Domovinskom pokretu. Njegovi odnosi sa gospodinom Anušićem su vrlo bliski, ne od jučer, ne od prekjučer, nego dugo godina i oni su prijatelji i pretpostavljam da imaju i zajednički dodirnih točaka. Ali sama činjenica da je gospodin Anušić, sadašnji aktualni ministar obrane, dugo vremena slovio kao, hajde to tako reći, uvjetno blaga opozicija premijeru i da se on nije libio reći ono što misli i što želi, toga na neki način profiliralo kao osobu koja bi mogla povesti to krilo HDZ, a sada dakle i ovog Domovinskog pokreta, ljudi koji su međuvremenu prešli iz HDZ-a Domovinski pokret, kao nekakva osoba koja bi mogla voditi tu cijelu zanimljivu priču. Međutim, također činjeni se da je gospodin Anušić dobio čak 4.500 glasova preferencijalnih više od Andreja Plenkovića, sigurno mu bitno jača poziciju unutar stranke i sigurno da nakon tog rezultata ni u samom HDZ-u više neće biti isto, da će dakle njegov glas značiti puno više nego što je značio do sada i do sada nije značio malo,
I dakle, sa tom jednom simbiozom, mogućom simbiozom dijelova Domovinskog pokreta, ljudi koji sam spomenuo i Anušića, sigurno da Andreju Plenkoviću situacija neće biti laka i neće više tako lagano i bez pogovora moći vladati unutar stranke, a samim time i u vladi. Možete li vi zamisliti situaciju u kojoj bi zapravo ta slavonska osovina koju čini dio ljudi koji su u HDZ-u i dio ljudi koji su bili u HDZ-u uspjela ovladati cijelim HDZ-om i koliko onda nakon toga uopće ima smisla priča sa Domovinskim pokretom? Da, to je zanimljivo pitanje. Naime, imali smo jednu zanimljivu situaciju nedavno, prije nekoliko dana, kada je u Vukovaru, glasnogovornik vlade, gospodin Marko Milić zamolio Vladimira Šeksa, dakle doajena, jednog udisivača HDZ-a, čovjeka koji je u svim slavonskim gradovima počasni građanin, kada je zamolio da se odmakne od premijera, jer to u ovom trenutku nije interes vlade da se premijer Andrej Plenković slika pored Vladimira Šeksa. To je vjerojatno također jedan od ustupaka koji je Plenković bio prisiljen učiniti ili shvatio sam da to treba učiniti, dakle da makne Šeksa iz fokusa, jer upravo Šeks bila osoba na koju su upirali ovi ljudi iz Domovinskog pokreta, ranije HDZ-a, tražeći da se takvi ljudi poput Tomislava Čuljka, poput Vladimira Šeksa, dakle te stare garde, tu spada i Božo Galić, dugovodišnji vukovarsko-srednički župan, maknu iz fokusa, maknu dakle i ostave prostor mladim ljudima i mladim kadrovima da sa svježim idejama i svojim naporima pokuša učiniti nešto bolje za HDZ. Dakle, to je jedna ilustracija koja možda najbolje odgovara na vaše pitanje. Međutim, činjenica je da bez obzira koliko god se pojavljivala teza da Domovinski pokret neće moći promijeniti HDZ, ako to naravno uopće želi, jer DP je bio vrlo agilan i vrlo jasan oko toga da se snažno želi boriti protiv korupcije. Vidjeli smo da sada ta borba protiv korupcije pada u drugi plan, da i dalje ostaje priča oko toga da SDSS ne bude u vladi, a te priče oko korupcije, oko načina na koji izabra glavni državni odvjetnik, polako se miču u marginu. Dakle, ne vjerujem da će biti nikakvog pokušaja, zapravo to je nemoguće, da članovi Domovinskog pokreta koji će sada biti dio vlade i dio saborske većine mogu nešto promijeniti u HDZ-u, ali je pitanje da li će možda se u HDZ-u dogoditi nešto što bi se moglo nazvati laganom priklonu onoga što zastupa Domovinski pokret, jer čini mi se da takve snage unutar HDZ-a i postoje. Možemo li očekivati uopće mirnu i dugoročnu suradnju onda u svim tim okolnostima Andreja Plenkovića sa ovim ljudima? Kako to vama djeluje? Pitam i zato što se i jučer u našem programu podsjećalo i na činjenicu da Andrej Plenković nebrojeno puta optuživao upravo Domovinski pokret kao onoga koji je motivirao Bezuka da puca po zgradi Banskih dvora, da je bio ogorčen kaznenom prijavom koja je podnesena protiv njega od strane Penave, da je na onoj snimci govorio da je riječ o zlim ljudima. Možemo li uopće onda očekivati neku ozbiljniju trajnost ove koalicije? Osobno ne vjerujem da će ta trajnost koalicije biti stabilna, da će dakle Plenković imati ugodnu poziciju u suradnji s tim ljudima, bez obzira što je on nedavno javno rekao u toga da se ne može voditi više politika unutar vlade, nego da se mora provoditi politika vlade, za koju pretpostavljam on misli da će on dalje kreirati, ali činjenica je da recimo kroz ono što se najavljuje unutar mogućega ministarstva kulture koje sada traži Domovinski pokret, a vjerujem da će ga dobiti, jer je to njima vrlo važno. Dakle, oni su tu svjesni da bi na tom jednom ideološkom planu mogli učiniti jedan zaokret koji bi onda Hrvatsku, bojim se, doveo u jedno stanje po onome što najavljuju od prije 30 i nešto godina. Dakle, govori se o nekim stvarima koje vrlo jasno upućuju poruke medijskim kućama, medijima, posebno novinarima, što ih čeka u trenutku kada resorni ministar, ukoliko naravno ostane zajedno Ministarstvo kulture i medija, čeka. Dakle, neće moći Plenković zagovarati one stvari koje je zgodno čuti u Briselu, da u Hrvatskoj nema problema sa medijima, da nema cenzure, da su mediji slobodni, mada i on sam u svojim zadnjim izjavama to vrlo često demantirao jer je govorio na način kako
se ne može govoriti iz ustavnoga ko poštuje slobodu medija. Vidjeli smo to na kraju krajeva prije nego što je bila proslava dana slobode medija, da su pale neke vrlo čudne, teške izjave o osovinama zla, o novinarima koji rade protuzakonito, ilegalno, koji skupljaju podatke itd. Tako da se bojim da ukoliko se uistinu bude Domovinski pokret domogao Ministarstva kulture, to može biti jedan veliki minus za demokraciju u Hrvatskoj, a naravno u tom slučaju pitanje je koliko će Plenković moći voditi jedinstvenu politiku koja neće biti skakanja pojedinih ministara, što do sada nije imao slučaj. On je do sada suvereno vladao svojim kabinetom i nije imao problema te vrste da mu se netko od ministara javno ili bar ono malim otklonom pokušava odmaknuti do onoga što on zastupa. I za sam kraj, živite u Slavoniji, poznajete dobro ljude, poznajete onda i mogu tako reći i glasače Domovinskog pokreta. Kako oni reagiraju na ovaj zaokret od toga da je Plenković lopov, da će Turudić dobiti njihov glas ako uhapsi Plenkovića, od kaznene prijave protiv Plenkovića do toga da su ga spremni podržati kao mandatara? Hoće li to i na koji način utjecati na stav glasača Domovinskog pokreta o toj stranci? Postoje solidno iskustvo o tome kako su stranke, dakle manje stranke koje su imale recimo 13-14 ili manje glasova, manje zastupnika u Saboru, prošle u tom jednom zajedničkom suradnji u vladi i u Saboru. Ne moramo nabrajati od HSS-a, HSLS-a, NS-a, dakle stranaka koje su naprosto progutane i djelomično ili potpuno nestale sa hrvatske političke scene. Mislim da su birači Domovinskog pokreta u ovom trenutku zbunjeni. Oni su očekivali jednu, rekao bih, radikalniju borbu protiv svega onoga što smatraju lošim unutar HDZ-a, a to je prije svega ta priča o silnoj korupciji koja se sigurno mota u tu stranku i sama činjenica koliko ministara iz Plenkovićeve vlade otišlo dobrim dijelom zbog korupcije, zbunjuje te glasače i sigurno sam da oni neće biti sretni ako vide da sada ljudi koji su birali, za koje su glasali i koji nisu dakle svoj glas dali HDZ-u baš zbog toga što je Domovinski pokret plasirao drugačije teze i drugačije ideje. Vi ste sami nabrojali ono što je Domovinski pokret činio prije izbora. Ti će ljudi dakle biti, čini mi se, zbunjeni i siguran sam da bi u nekim budućim izborima, to ćemo imati prilike vidjeti već do godine, kada budu bili lokalni izbori, Domovinski pokret mogao skupo platiti cijenu onoga u što sada ulazi. Ali to je problem Domovinskog pokreta koji je mogao naučiti puno toga iz činjenice kako su ranije prošle neke druge stranke, poput Mosta, poput Hrvatske narodne stranke, pa na neki način i Hrvatske seljačke stranke, da ne govorimo o HSLS-u. Dakle, to je cijena koju će oni morati platiti i siguran sam da će njihovi birači, kada budu sljedeći puta glasovali, voditi računa o činjenici da ona obećanja i one ideje koje su zastupali, nažalost, vidimo sada, se polako u njih odmiču samo zbog toga što ih čekaju primamljiva mjesta u vladi i napokon u vlasti. Drago, puno hvala na ovoj analizi i uvidu u odnose političke unutar slavonskog HDZ-a i Domovinskog pokreta. Uživo s nama iz Osijeka bio je novinar Telegrama Drago Hedl.